čak ne očekujem nikakve nagrade ni priznanja, ali evo, Argentina je posebna i kao i svi ovi ostali u Južnoj Americi, ja to uvijek i svagdje naglašavam. Ja sam prva iz Sjeverne Amerike koja je dobila ovu nagradu uz naše Hrvate iz Hrvatske, dakle koji su van Južne Amerike. U Hrvatskoj je to dobio naš dekan Alen Jerkunica, srebrnu medalju, naša bivša predsjednica gospođa Kolinda Grabar-Kitarović zlatnu medalju i naša i vaša Branka Bezić-Filipović koja je dobila platinastu medalju. Hvala vam lijepo, ovo nije samo nagrada, ovo je i obveza da ubuduće još više radim s vama i hvala vam lijepo.